Proteklog vikenda održana je treća zimska rukometna liga u gradskoj sportskoj dvorani u Gospiću. Nešto više o tome doznaćemo od Vanja Antića, organizatora treće zimske rukometne lige pri rukometnom klubu Gospiću. Vanja, dobrodošao u naš studio i naš program. Hvala i dobar dan. Za početak je se odmorio od svih tih obaveza, organizacija, priprema? Pa mislim da će odmor trajati još 2-3 dana, ali za sad je sve u redu. Vanja, jesi li zadovoljan s odazivom ekipa, sa svim onim što se tiče same organizacije ove treće zimske rukometne lige? Pa jesam, zadovoljan sam. U stvari, svake godine se prijavljuje otprilike jednak broj ekipa, međutim ove godine kvaliteta bila puno bolja i veća nego proteklih godina. Uz ekipu premijerligaša iz Rijeke došli su nam i dvije ekipe iz Zagreba, tu je bila ekipa iz Vrbovskog, to su sve neki mlađi dečki koji tek dolaze i smatramo da bi u narednim godinama kvaliteta trebala biti još i veća. Ukupno je bilo prijavljeno, ako se ne varam, 18 ekipa. 18 ekipa u dvije kategorije, 10 u kategoriji seniora, 8 u kategoriji mlađih uzrasta. I kako je to sve išlo? Tko je bio najuspješniji? Tko se pokazao onako najboljim? Pa najuspješniji u seniorskoj kategoriji su očekivano bili ti premijerligaši iz Rijeke, to su dečki koji su svi prije igrali u Zametu, sad igraju po Varaždinu, isto Zamet, Rijeka, znači Kozala. I tako oni su bez, ajmo reći, nekih problema osvojili čitavi taj turnir. Možemo li izdvojiti neke možda najuspješnije utakmice, rezultate? Pa svakako najnapetije utakmice su bile posljednjeg dana kada su bile utakmice polufinala, finala i utakmica treće mjesto. Smatram da je final, znači ove utakmice koje su odigravali dečki iz Rijeke, odnosno povratak otpisanih, su već koliko god se mi svi trudili unaprijed bile njihove pobjede. Mm-hmm. Jel? A sve ove, znači ekipe koje su zauzele drugo, treće, četvrto mjesto, to su utakmice bile na nož do ajmo reći, posljednje minute. Znači sve je bilo neizvjesno. U posljednjem danu, tako je. Borbeno. Je. Tko je osvojio koje mjesto, možemo li sad i na to prijeći? Može, u mlađim uzrastima turnir su osvojili taktičari. To su dečki većinom iz Gospića, u stvari samo jedan dečko, njihov prijatelj je iz Trsata. Drugo mjesto je SS Team, sve naši dečki iz Gospića, i treće mjesto Ninja Kornjače, također naši Gospićani. A u kategoriji seniora treće mjesto naši gosti iz Zagreba koji su prvi put došli na naš turnir i evo odmah osvojili treće mjesto. Drugo mjesto naši Gospićani, znači većinom seniori ili dosadašnji seniori koji su možda prije godinu, 2 dana nastupali za seniore, Veseli Kanisteri. I uvjerljivo prvo mjesto su osvojili, znači, dečki iz Rijeke, povratak otpisanih. U mlađim uzrastima najbolji golman je bio Ante Stilinović, najbolji igrač Nikola Kovačević, a kod starijih su oba dve nagrade otišle prvoplasiranoj ekipi, odnosno golmanu Dariju Pešiću, to je brat našeg reprezentativca Pešića, i igrač je u stvari Crikveničan Jadranko Stojanović koji je sada član premijerligaša Varaždina. Eto, čestitke najuspješnijima, čestitke i onima koji možda i nisu bili toliko uspješni. Pogotovo njima. Da, ali vrijedi se isplatiti, odnosno truditi za sljedeću rukometnu ligu i vjerujem da će trud uroditi plodom. Vanja, sad smo rekli zapravo i koji su to ne nominirani, već koji su pobjedili, koji su bili najbolji. Ajmo se sad vratiti malo konkretno na sam rukomet kao sport. Koliko je on zastupljen ovdje na ovim našim prostorima? Ti si dosta aktivan u aktiviranju i motiviranju mladih za rukomet. Ima li to efekta? Pa svakako da ima efekta. Imamo mi neke statistike u klubu, s koliko članova smo završili 2015. 16. pa onda na polusezoni, sezoni i tako dalje. Veliki je odaziv i po brojčanom stanju je veliki napredak. Trenutačno, u stvari godinu kalendarsku 2017. smo završili sa 261 članom. Reci mi, koja dobna skupina nekako najaktivnija u rukometu ovdje na našem području? Pa to su svakako dečki do srednje škole. Znači mi u stvari imamo tu rupu jednu 2000. godišta gdje imamo njih samo 5-6. Međutim, 2002. godište
20-ak, 2004, 15-ak, onda opet 2006, 20-ak. Ajmo reći da svake te neke generacije ih ima između 20 do možda 25, evo maksimalan neki broj. Baš najveći odaziv je 2008, 9, 10 godište, to je ono baš fantastičan broj. Znamo da kod mnogih mladih sportaša s vremenom dođe i do zasićenja. Ima li toga i u rukometu? Sigurno da ima. Međutim, smatram da ako je neko dovoljno ozbiljan i dovoljno od samog početka svog bavljenja rukometom zaljubljen u taj sport, kao i u svaki drugi, on će ostati. I ako je uspješan, naravno. A mi se trudimo da svim ekipama damo dovoljan broj utakmica, da sve ono što radimo na treningu da pokažemo na utakmici, da to pokaže radimo li dobro ili ne radimo dobro. Tako da smatram da radimo dobro, a to rezultati pokazuju, a nadam se da će i ta neka prirodna selekcija biti što manja u ovom slučaju, odnosno da će što veći broj dječaka i djevojčica ostati. Reci mi koliko je teško pripremiti ovakav jedan sportski projekt na razini zapravo i naše županije, ali i regionalno. Pa nije problem. Znači mi kad usporedimo organizaciju turnira Mali Medo na kojem sudjeluje oko 500, možda nešto i više djece, ovo je puno manje zahtjevni, znači puno lakše zahtjevni turnir. A koliko se dugo priprema ovaj turnir, odnosno ova rukometna liga zimska? Pa neki kontakti kontakti se održavaju svakodnevno, jer to su kontakti sa svim igračima, prijateljima, ekipama, jer ovo nije turnir gdje se, ajmo reći, prijavljuju klubovi. To je ovaj turnir gdje se neka grupa prijatelja prijavi i igra, jel, isto kao i u nogometu i u košarci, znači ne radi se o klubskom turniru. Tako da ti kontakti se gotovo na svakodnevnoj bazi stvaraju. Evo, dečki iz Rijeke jedno 3-4 mjeseca unaprijed me pitaju kad god se vidimo kad će, mi želimo doći, već sad su rekli dolazimo i do godine sigurno, tako da što se tiče kontakata, stalno. A ova organizacija nije to nešto puno, 2-3 zapisničara, kontakt sa sucima. Ali treba to sve pripremiti, koordinirati, dakle, ima tu posla. Pa ima posla, ali ne treba se previše žaliti. Treba malo poraditi, ako nije problem, to je sve. Ti si dugo u sportu. Koliko dugo si u rukometnom svijetu? Pa, ajmo reći negdje od prvog razreda osnovne škole, znači otprilike 25 godina. A u ovoj organizacijskom dijelu u Gospiću, mislim da je to oko 2007. godine, kad smo počeli sa mlađim uzrastima, na tajničkom oko 9-10 godina. Krenuli smo malo po malo, ali sad je to stvarno jedna baš zahtjevna organizacija koja postaje čak i problematična na volonterskoj bazi. Zato što ljudi, evo baš u kontaktima sa ovim igračima i organizatorima u drugim klubovima, neki klubovi imaju profesionalce na toj, koji normalno on je zaposlen, profesionalac, dobiva i bazira se samo na to područje. I to mu je posao. A mi svi radimo i ovo nam je ljubav i to, a sigurno je organizacijski puno smo zahtjevniji, imamo veći broj članova od tih s kojima smo bili u kontaktu. Tako da puno slobodnog vremena, u stvari meni to je slobodno vrijeme. Znači to je moja ljubav i naša ljubav svih nas, tako da nije to ajme ja sad imam posla. To je moje slobodno vrijeme koje sam ja iz svoje ljubavi odlučio posvetiti. Ali ta ljubav je urodila plodom i kod mnogih mladih na području našega grada. Ovako kad im pričaš od kad se ti baviš sa rukometom, je li onako to slušaju s nekim oduševljenjem ili onako vidiš kod njih na njihovim licima, men kako je uspio izdržati toliko dugo, otkud toliki onaj napor, volja, mi to nećemo moći, tako. Je li ima takvih nekih slučajeva kod tebe među ekipom? Ima svega i od dječaka i djevojčica koje ja vodim, uvijek ima nekih pitanja. Međutim, ja njima uvijek objašnjavam, slušajte, mi nemamo našu županijsku ligu, igramo ligu u Primorsko-goranskoj županiji. Gotovo svaki vikend se ustajemo u 5, pola 6, putujemo 2,5 sata do 3, igramo 2 utakmice, ajmo reći protiv ekipa koje dopelja ih roditelj 5 km. Kako ćemo mi smo umorni Ja rekao, dečki, cure, slušajte, znači najveći gušt je, ti se ustaneš, putuješ, pobjediš ih,
nekoga koji je došao tu preko ceste i odeš i vratiš se kući sretan. I tako da kapa dole stvarno svim igračima i igračicama, jer ta volja i ljubav je neizmjerna. Ja se pitam tko bi svaki vikend se dizao u 5 sati i vraćao se u 6 ili 7 popodne, dok neki drugi... I još odigrao sve to i umoran tako, i sve. Tako. Vanja, zaista skidam kapu za i ovu uspješnu organizaciju 3. zimske rukometne lige. Rukomet, njegova budućnost u Gospiću. Kako gledaš na to? Ako budemo ustrajni kao što smo bili do sada i kao što u stvari jesmo i sada, smatram da nema neke prevelike brige za uspjehe u rukometu. Ništa ne ide preko noći. Mi smo mislili, ajde treba će nam 5 godina, međutim treba uvijek duplo više. I samo treba biti uporan i slijediti te svoje snove. Tako je, slijediti snove, neke ciljeve postaviti, ne smiju biti nerealni i sad nisam uspio, sam razočaran, odustajem. Treba biti, ajmo reći, ponizan, ali stvarno uporan i marljiv. I težiti još boljim uspjesima. Znači svaki klub je nama je cilj biti, uzmemo si neki uspješniji klub, ne sad, ne znam, 2-3 lige više i doći do njega. Kad ga pređemo, uzmeti sljedeći i vidjeti dokle će nas to dovesti do određene granice, ali sigurno da postoje granice koje mi nećemo moći. Ali postoji oni planovi koji su zacrtani, kojima se zapravo teži sa što boljim uspjehom. Tako je, mi to moramo i tako radimo i od najmlađih pa do seniora. To se upravo i vidi. Vanja, hvala ti puno. Evo za kraj možda poruka svima onima koji imaju možda volju i želju ući u taj svijet rukometa, ali ne znaju kako. Evo Vanja, možeš li pozvati sve zainteresirane? Ne znam, evo mene konkretno. Da. Mislim da ja više ni jednu granicu ne prelazim. Ne, svi što se tiče zimske rukometne lige, općenito što se rukometa tiče, teško je igrat ako bar nešto ne znaš. I onda se ljudi, sigurno bi bilo i 1-2 ekipe iz Gospića više, da se neko opusti i da ne misli, ajme ja to nisam nikad, pa proba se, što sad? Proba se iz podrške organizacije, na primjer mi smo iz kluba podržavali organizacije svega i svačega, iako, evo ni u nogometu, nismo nešto ekstra, ali igraš, podržiš organizaciju Velebita i Gospićkog saveza, idemo dalje i košarku i ne znam, kros i tako dalje. Znači, u svakom slučaju nemojte se bojati, ne grizemo, dođite i budite dio ove naše velike rukometne obitelji. Ponovimo samo, gdje se održavaju treninzi, koliko puta tjedno? Svaka grupa ima treninge 3 puta tjedno, treninzi se održavaju ovisno o ekipama, u grupama, u gradskoj sportskoj dvorani u Gospiću, u dvorani osnovne škole doktora Jure Turića u Gospiću, na Ličkom Osijeku u dvorani doktora Franje Tuđmana i u Perušiću u dvorani osnovne škole. Vanja, hvala ti puno na gostovanju u našem programu, u našem studiju. Puno uspjeha i dalje želimo tebi i cijeloj vašoj rukometnoj ekipi. Hvala vama na pozivu i do sljedećeg.